Ovo su samo neki od prizora Mediteran Film Festivala koji svako kolovoza u Široki Brijeg i Hercegovinu dovodi filmske stručnjake. No od listopada će se filmski stručnjaci moći obrazovati baš u Širokom Brijegu i to na Akademiji likovnih umjetnosti koja od ove akademske godine pokreće studij videomontaže i režije. Riječ je o diplomskom studiju, pojašnjava nam u razgovoru Svetislav Cvetković, prodekan za nastavu i studente Akademije likovnih umjetnosti. Ideja se polako kristalizirala zadnjih nekoliko godina, dakle nije to bilo odjednom da se odlučilo tako, dakle malo se ispitivalo tržište, gledao interes i tako i onda evo ove godine je sazrelo vrijeme da se i pokrene taj studij. Nastavni kadar će dijelom biti sa sveučilišta u Mostaru, Splitu, Sarajevu, ali i sa sveučilišta Sjever u Varaždinu. Danas ta videoprodukcija je dostupna praktično svima. A da se osnuje takav jedan studij, dakle to pruža i formalno školovanje. Već ste spomenuli Mediteran Film Festival, nije samo on u pitanju tu na području Hercegovine, ima ih još. Također sveučilište ima svoju sveučilišnu TV, kod nas će se također školovati budući kadar za popunjavanje mjesta na sveučilišnoj televiziji. Dakle, postoji jedna širina, postoji jedan veliki interes i imperativ da se takav studij pokrene. Prvi upisni rok trajao je do kraja srpnja, a zanimanje je poprilično veliko, ističe Cvetković. Iznenadilo nas odaziv, svakodnevno stižu mailovi, javljaju se kandidati preko Facebooka, dakle raspituju se, svima je to novo, dakle svi žele znati šta je to, kako je, traže plan i program, sve je dostupno na našoj web stranici, imamo i nekoliko upisanih. Pokretanje ovakvog studija pozdravlja i Tomislav Topić, direktor Mediteran Film Festivala. Znači tamo će se dobiti nekakva znanja gdje će ljudi naučiti snimati, šta sve treba na filmskom setu, također i za televizijsko to nekako, ajmo reći, snimanje i montažu, naravno i režiju, da steknu ta nekakva znanja. Dobro je za Hercegovinu jer mi smo deficitarni u tim kadrovima. Ako budemo imali sve više i više tih studenata koji će završavati te, ajmo reći, studije, znači da će nam biti te nekakve lokalne i Hercegovine, pa i šire, televizije i kvalitetnije i televizije koje će sa tim novim kadrovima proizvoditi bolji program. Mediteran Film Festival već 20 godina ustraje na proizvodnji filmova, a poveznica sa Akademijom likovnih umjetnosti već postoji. Mislim da su već 20. godine ovoga stoljeća i mislim da ti mediji, pogotovo internet mediji, zahtijevaju i nekako znanje, jer svjedoci smo da se dosta nekakvih stvari stavlja na, odnosno tog, ajmo reći, video tih zapisa stavlja koji su napravljeni poprilično amaterski, a današnji svijet traži nekakav sadržaj koji će biti zanimljiv. Sličnog je mišljenja i Miljenko Karačić, dugogodišnji dopisnik Hrvatske radiotelevizije, ističe kako je ovo dokaz da Široki Brijeg prednjači u mnogim stvarima. Ja sam uvjeren da će to biti jedan dobar iskorak i da će mladi ljudi koji pokažu zanimanje, koji imaju talenta, zapravo u svom mjestu moći se školovati, usvajati nova znanja i naći se u tome. Danas se nikakav posao ne može zamisliti bez konstantnog educiranja, kazuje nam Karačić. Pogotovo kad je to stručno educiranje, tako da je to zapravo nemjerljivo. Ja sam stjecajem okolnosti došao na televiziju 1992. godine, malo sam znao o televizijskom novinarstvu, ali ostao sam dugo i dan danas moram ulagati u sebe ono što se kaže da bi se pratilo razvoj i trendova, ne samo u novinarstvu, nego i televiziji kao jednom mediju koji svakodnevno prihvaća suvremene tehnologije. Drugi upisni rok za studij videomontaže i režije bit će od 1. do 9. rujna 2020. godine.